Hvala. Evo gospođo potpredsjednice Sabora, gospodine zamjeniče ministra, zastupnice preostale zastupnice i preostali zastupnici u Hrvatskom saboru. Još jedanput da ponovim ono što sam rekao u replici, samo u jednom malo dužem izdanju. Mi smo kao stranka i kao klub poduprli Zakon o predstečajnoj nagodbi i smatramo da je to jedna dobra i odgovorna mjera. Nijedna mjera nije idealna, ali smatramo da je to jedna dobra i odgovorna mjera koju hrvatska Vlada mora poduzeti. I ovu uredbu i ove silne izmjene zapravo koje su sada došle također ćemo podržati, s obzirom da i ovako i onako više one već dolaze manje-više u ovaj Sabor retroaktivno. No, ono što sam rekao, a to i mi to mislimo, a to je da je Zakon o predstečajnoj nagodbi, da ste imali pravu ocjenu i pravu političku procjenu stanja, a koju niste imali, odnosno imali ste krivu ocjenu, da ste imali tada bi taj Zakon o predstečajnoj nagodbi bio jedan od prvih zakonskih zakona koji bi donijeli odmah na samom početku svoga mandata. Ali vi ste imali jednu drugu procjenu, a vaša je procjena bila, a bila je pogrešna i utvrdili ste i sami tijekom prošlog ljeta da je bila pogrešna, a to je pustit ćemo da propadne sve ono što propast treba i to se govorilo cijelu prvu polovicu godine, a u međuvremenu ćemo pokrenuti velike državne investicije i njima ćemo kompenzirati pad proizvodnje, pad broja radnih mjesta kroz te investicije. Investicije nisu došle, nema ih ni danas, a ti trendovi koje ste krivo procijenili i ta kriza su bila puno dublja i puno razornije i za hrvatsko društvo i za hrvatsko gospodarstvo nego što ste vi to tada procjenjivali. Možda u toj fazi u prvoj polovici prošle godine niste ni našli dovoljno vremena jer ste bili jako zabavljeni kadroviranjem po svim mogućim ministarstvima, agencijama, institutima i ustanovama koje ste tada formirali. I možda niste tada imali dovoljno ni vremena baviti se gospodarstvom. Jer podsjetit ću još jedanput na izjavu tadašnjeg ministra gospodarstva da sve ono što ne valja i što je nekrotično da će to kirurškim rezom biti otklonjeno iz hrvatskog gospodarstva. I tada smo vas upozoravali da ta teza i ta ideja nije točna, da je ona kriva i da je ona pogubna jer da onog zdravog, zaista zdravog u hrvatskom gospodarstvu ima toliko malo, a da je ipak dobar dio hrvatskog gospodarstva već na neki način zaražen i kompromitiran ako tako hoćete i dijelom insolventan i da se ne može postaviti a priori tako samo sačuvat ćemo zdravo, a sve drugo pustiti, već da država mora aktivno intervenirati. No, tek u jesen zapravo prošle godine suočeni sa težinom stanja i s pritiskom propadanja cijelog niza velikih gospodarskih tvrtki u Hrvatskoj i prošle kad je Hrvatska klekla na noge, klekla na koljena, odlučili ste preuzeti tu odgovornost. A s druge pak strane, u toj predstečajnoj nagodbi govorite da ste vi poduzimali mjere spašavanja, dakle mjere reprograma poreznih dugovanja nije mjera zapravo mjera spašavanja hrvatskog gospodarstva. To je jedna mjera kojom se pokušava smanjiti zapravo porezni dug i povećati punjenje državnog proračuna. Ona sama po sebi nije ništa posebno niti utječe. I naravno bio je jedan reprogram, bit će još jedan, pa bit će vjerojatno još jedan reprogram ako ćemo biti iskreni kada dođe vrijeme. Da, treba će ponovo reprogramirati i vjerojatno ćete morati, htjeli ili ne htjeli, dati malo još fleksibilnije modele tog reprograma, ne samo ono ili sve ili u jednom modelu obročnog plaćanja. Tu predstečajnu nagodbu kao jedan dobru državnu intervenciju i preuzimanje odgovornosti mi smo poduprli, podupiremo i ovo što sada činite, poduprijat ćemo i dodatne mjere koje ćete poduzimati u njoj. I mislimo da je tu, ako igdje postoji prostor gdje država treba pokazati preuzimanje odgovornosti, onda u ovom dijelu ovih problema s kojima se gospodarstvo suočava treba pokazati preuzimanje odgovornosti, a ne pokazivati preuzimanje odgovornosti ukidanjem dijela ingerencija primjerice općina, gradova i županija, tamo gdje kaže mi to nije preuzimanje odgovornosti. U tom dijelu, a to se događa u cijelom nizu drugih sektora, to se zove centralizacija. Protiv te smo centralizacije. Mislimo da državu treba decentralizirati i fiskalno i u procesu odlučivanja i u procesu jačanja regionalne samouprave. Ali u ovom dijelu
S obzirom da nam je tako državni proračun danas takav kakav je, tako je strukturiran, tako su strukturirani prihodi, tako su strukturirani rashodi, mi ćemo u svakom slučaju podržati ovakav oblik, pa i nazovimo ga državnog intervencionizma. I budite sigurni da u onoj mjeri u kojoj vi budete čvršće branili hrvatske interese, a hrvatski interes jest hrvatsko radno mjesto, i nemojte se bojati banaka, vi ćete imati potporu u vrlo čvrstom srazu u odnosu na te banke, siguran sam, i od svoje vlastite stranke, ali imat ćete i od nas koji smo u oporbi. Kada s njima imate posla, vodite računa i o njihovim pozicijama. Nisu njihove pozicije baš tako sjajne i nemoj baš tako oni kud s tim novcem kao što to ponekad izgleda, i nemaju oni kud baš s tom imovinom koju su si nakrcali u nekim vremenima, a sad ne znaju što će s njom. Prema tome, nisu ni ovdje baš pozicije Hrvatske države tako loše u nekim odnosima, samo se ne treba ponekad lako pustiti zapravo da oni vode igru. Dakle, potpora kluba HDSSB-a u svakom slučaju ovim uredbama, izmjenama dakle Zakona o predstečajnoj nagodbi, ali ne i načinu kao što je gospodin Šuker istakao, na ovaj način kako je to sad napravljeno jednom uredbom koja mijenja 40 i nešto članaka zakona. De facto je jedna temeljita izmjena cijelog zakona koja se sada retrogradno u Hrvatskom saboru samo blagoslivlja. Hvala.